Večeras u Dnevniku pogledajte. Neizgrađena sportska dvorana u Ogulinu predmet sukoba na gradskom vijeću. Na maloj maturijadi okupilo se 400 predškolaca, rekli zbogom vrtićkim danima. U gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić otvoren američki prostor. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Na nedavno održanoj sjednici Ogulinskog gradskog vijeća najviše pozornosti privukla je svojevrsna prepirka gradonačelnika Dalibora Domitrovića i HDZ-ove vijećnice Anđelke Salopek. Tema je bila izgradnja sportske dvorane u Ogulinu. A zašto vijećnica nije bila zadovoljna dobivenim odgovorima, saznajte u sljedećim minutama. O izgradnji sportske dvorane kod osnovne škole Zagorje u gradu Ogulinu naveliko se priča posljednjih nekoliko godina. Svi se slažu da je prijeko potrebna i da planove treba što prije konkretizirati, ali čini se kako je došlo do nesporazuma, odnosno greške u komunikaciji između grada i Karlovačke županije. HDZ-ova vijećnica Anđelka Salopek tvrdi da je Karlovačka županija dopis gradu Ogulinu poslala još u studenom 2023. Ta priča traje već gotovo godinu dana, točno znam gdje i kad je krenula, a i vi se dobro sjećate na Šmitovom jezeru kad ste imali jednu lijepu fešticu, kad vam je županica Martina Furde Hajdin obećala da će sagraditi sportsku dvoranu kod osnovne škole u Zagorju. Da pače, mladima moramo osigurati kvalitetno obrazovanje, a pogotovo u tom zdravstvenom dijelu na što zasigurno utječe gradnja sportska dvorana. Gradonačelnik Domitrović također je podsjetio vijećnicu Salopek da je službeni dopis iz županije poslan na mjesne odbore Zagorje, Desmerice i Ribarići, koji o tome ne mogu odlučivati, ali ne i na grad Ogulin. Osim toga, istaknuo je da je grad još 2018. učinio sve da gradnja dvorane počne, ali od toga na kraju nije bilo ništa. Zamislite vi tog stručnjaka u županiji Karlovačkoj koji pošalje takav dopis sa zahtjevom za rješavanje imovinsko-pravnih odnosa, prilagodbu prostorno-planske dokumentacije na mjesne odbore Zagorje, Desmerice i Ribarić. Ja čekam da ti mjesni odbori i odgovore. Dopis tražite od županije da vam ga dostavi, pa ćete vidjeti na koga je naslov. Ne na grad Ogulin, nego na mjesne odbore koji niti su pravni subjekti, niti imaju ljudskih kapaciteta da uopće razumiju ovakav dopis. Vijećnica Salopek nije bila zadovoljna odgovorom, pa je temu odlučila produbiti. Evo imamo i informaciju, kao što ste i rekli, od gospođe Vjeruške Stanišić, voditeljice odsjeka Karlovačke županije, odnosno Upravnog odjela za graditeljstvo i okoliš, gdje je pregledom predmeta vezano za školsku športsku dvoranu u područnoj školi Zagorje vidjela da je konzultantica, dakle, poslala dokumentaciju, ali grad Ogulin nije dostavio zahtjev za mišljenje. Dakle, zahtjev stoji od 12. mjeseca, dakle, ne znam koliko treba gradu Ogulinu, dakle, to je sada već 6 mjeseci, budući da vas je ona i obavijestila grad Ogulin telefonom i mailom i poslala uputu, te čeka da se pošalje zahtjev kako bi mogli proslijediti taj zahtjev u Zavod za zaštitu okoliša i prirode na mišljenje. Članovima Ogulinske gradske uprave ni nakon replike nije bilo jasno o kakvom mišljenju je riječ, s obzirom na to da, kako kažu, još uvijek ne postoji ni idejni projekt vezan za izgradnju dotične dvorane. To je mišljenje za izmjene prostornog plana PPUG-a, prostornog plana uređenja grada Ogulina. Vi pričate malo o projektu. Morate znati da projekt ima svoj projektni ciklus od idejnog rješenja,
od idejnog projekta. Kada dođemo do idejnog projekta, poznat nam je obuhvat zahvata. Na obuhvat zahvata na idejni projekt tražimo mišljenje od ili županijskog ureda, ili po zakonu postoje 4 ranga, 2 ranga idu u županijski ured, 2 ranga idu u ministarstvo. Mi nemamo idejnog projekta, nemamo parcelacijskog elaborata za česticu koju moramo formirati. I mi bi trebali zatražiti mišljenje. Na šta? Tko je u pravu i hoće li nova dvorana u Ogulinu uopće ugledati svjetlo dana, ostaje vidjeti. Aglomeracija u Karlovcu i dalje je izvor nesuglasica između predstavnika građanske inicijative oštećenih i zabrinutih građana Zvijezde i Gaze, vodovoda i kanalizacije te grada Karlovca. Nakon održanih sastanaka na kojima nije pronađeno rješenje, medijskih izjava i poslanih priopćenja na kojima svaka strana ima svoje gledište na oštećenje zgrada, stanovnici pogođenih četvrti Milan Medić i Danko Plevnik detaljno su objasnili situaciju. Pa nema nikakvog pomaka, građanske inicijative su istaknule svojih 5 zahtjeva, samo po jednom se nešto polovično radi. To je osiguranje dokaza koje je u Zvijezdi krenulo, dakle, debelo prekasno. Oni su poslali sudske vještake da utvrde stanje ne na početku radova, prije početka radova, nego sada kada su građanima teško oštećene kuće. U ovim ulicama u kojima se još nisu počeli radovi su napravljeni. To osiguranje dokaza u prijevodu na narodni jezik, to znači snimanje stanja kuća gdje će se tek raditi. To je jedina stvar gdje vodovod i grad nešto radi. Ovi drugi glavni zahtjevi da se stane sa radovima nisu prihvaćeni. Nakon mjeseci nezadovoljstva i prepirki jutro su osvanuli grafiti u Zvijezdi. Poruke poput "Ovo vam je puklo", "Zvijezda sramota Karlovca" i "EU šalje pare, banda razbija dalje" napisane su na zgradama u Zvijezdi koja je najpogođenija radovima u sklopu aglomeracije. Mala maturijada jedna je od najljepših karlovačkih tradicija. Svečani trenutak kada se mališani najstarijih vrtićkih grupa opraštaju od vrtića. Ove godine to učinilo gotovo 400 preškolaca iz Dječjeg vrtića Karlovac, Dječjeg vrtića Četiri rijeke i Tintilinića. Sa svojim tetama i prijateljima su se pozdravili uz prigodan program i šarene kostime, a ujedno su roditeljima, bakama i djedovima pokazali što su sve naučili tijekom najljepšeg razdoblja provedenog u vrtiću. Mala matura, velik je dan za sve predškolce. Nakon godina bezbrižnosti, igre i veselja, kreću u neke nove pustolovine i radne pobjede. Uz pomoć svojih teta mjesecima su uvježbavali kreativne plesne točke i osmišljavali kostime kako bi zablistali u punom sjaju pred svojim roditeljima, bakama, djedovima, braćom i sestrama. I kako je tebi bilo u vrtiću? Šta je ono najljepše iz vrtića? Pa najdraže mi je kad mi joj prijatelji slažemo legiće, igramo se, družimo zajedno. Jel vam jako brzo prođe vrijeme? A, neka da, neka ne. A jeste žalosni što se razdvajate sada? Pa neki da, neki ne, mislim. Jeste ti veseli školi? A tak, tak. Čemu si se ti najviše veselio u vrtiću? A pa to su i s prijateljima, igla se s njima. Jel imaš puno prijatelja u vrtiću? Da. A kakve su vam tete? Jesu jako stroge? A nekad jesu, nekad nisu. Dobro, reci mi šta ste vi za danas pripremili? Hoćete pjevat, plesat, glumit, šta ćete raditi? Plesat. A na šta, jel ima neka posebna pjesma? Neka pjesma koju ne pamtim, ali znam kako ide malo. Jeste puno vježbali za danas? Da. Da, jel imate malo tremu možda? Ne. Šta ste sve radili? Čemu si se najviše veselila kad si išla u vrtić? Da idemo na malu maturijadu. Jesi našla puno prijatelja u vrtiću? Da. Šta ste vi za danas pripremili? Da idemo na... Hoćete pjevati, plesati? Šta ćete? Da. Plesat ćete? Da. A ko vam je osmislio šta ćete obući ove naočale? Tete.
da čujemo šta je tebi bilo najbolje u vrtiću, čemu si se najviše veselio svaki dan kad su te mama i tata ostavljali u vrtiću? Da idemo van se igrati. Jesi našao puno prijatelja? Da. Da? A reci mi, kakve su tete bile? Dobre. Dobre, jeste ih ljutili? Malo da. Malo da. Šta ste vi danas pripremili, ako ste lijepo obučeni? Ne znam šta smo pripremili. Hoćete plesati? Da. Priredba je, kao i prošle godine, prvotno trebala biti održana u Šancu, no zbog najavljene kiše prebačena je u sportsku dvoranu Mladost na Rakovcu, koja je bila ispunjena do posljednjeg mjesta. Nitko od prisutnih nije mogao sakriti emocije, a sve vrtićke grupe dobile su i zasluženi pljesak. Ja moram reći da je prekretnica djeci u tom pogledu što ih čekaju nove obaveze, je da je vrtić u jednu ruku obaveza, ali je nekakvo radost, veselje, zadovoljstvo, a navike koje steknu u vrtiću definitivno jako puno znače u školi. Tako da evo, želim im svu sreću ovog svijeta da uspiju u svojim školskim danima i da prebrode ovu prvu godinu njihove škole. Evo ga. Veliku ulogu u životima ovih mališana zasigurno imaju njihove odgajateljice, kojima je također svake godine teško oprostiti se i pustiti dječicu dalje u svijet. Bili su jako znatiželjni, jako avanturistički raspoloženi, bili su dosta i glasni, ali jako, jako sada idu u svijet puni slobode, samostalnosti i svega onoga što su naučili uz nas, uz svoje roditelje, bake, djedove. Evo i za kraj recite nam, što je najljepše u ovom poslu? Što je najljepše? Prvi dan kada dođu, teško je, bude suza i kod njih i kod teta, a zadnji dan to je opet isto stanje, znate, suze, ali ove put radosnice. Našim najmlađima želimo veselo, toplo i dugo ljeto, a nakon toga puno sreće, uspjeha i novih prijateljstava u školskim klupama. Dane provedene u vrtiću zasigurno će pamtiti cijeli život. Na studijskom odjelu Karlovačke gradske knjižnice svečano je otvoren američki prostor, odnosno American Space. Rezultat je to dugogodišnje suradnje gradske knjižnice i veleposlanstva Sjedinjenih američkih država u Zagrebu. Prostor će svojim aktivnostima biti usmjeren na teme raznolikosti, uključivosti i ljudskih prava, sa željom da preraste u centar različitosti. Let me see what spring is like on a Jupiter and Mars. Suradnja gradske knjižnice Ivan Goran Kovačić i veleposlanstva SAD-a započela je gostovanjem brojnih američkih stručnjaka u prostorima knjižnice, zatim otvaranjem poslovne knjižnice, a produbljena je uspostavljanjem suradnje sa sestrinskom knjižnicom Kansas City. Ovo je bilo nekako prirodni nastavak, zajedno sa gradskom knjižnicom u Koprivnici jedini smo dobili ovaj pridruženi američki prostor. Nadamo se da će prerasti u jedan centar različitosti sa brojnim programima i naravno literaturom i resursima poput baza podataka sa časopisima na engleskom jeziku, što će sigurno našim korisnicima biti od velikog značaja. Ovaj prostor otvaramo u sklopu studijskog odjela i nadamo se da će ga naši korisnici lijepo prihvatiti i koristiti. Kao otvoren, besplatan i javno dostupan prostor, ovaj američki kutak bit će platforma za izgradnju i jačanje odnosa između Hrvatske i SAD-a. Posjetitelji će moći u gostoljubivom okruženju učiti o SAD-u kroz razne programe, predavanja, knjige, filmove ili časopise. Let me just say thank you to the City Library here for their partnership. Dopustite mi da zahvalim Karlovačkoj gradskoj knjižnici na partnerstvu. Ovo je nešto što se dugo pripremalo. Surađujemo već godinama i jako nam je važno naći partnere koji su zainteresirani u svojim prostorima, urediti jedan američki kutak i upustiti se u cijelu priču. Uzbuđeni smo što će Karlovčani imati priliku naučiti nešto više o američkoj kulturi, društvu i ljudima. Culture, its people and its society. Američko veleposlanstvo financiralo je nabavu prijenosnih računala, a iz fonda kojeg su osigurali isplaćivat će se i honorari određenim predavačima.
budući da je Karlovačka knjižnica ujedno i zelena. U fokusu će biti teme vezane uz zaštitu okoliša i bioraznolikosti, a dio predavanja putovaće i novim bibliobusom. Suradnju planiramo nastaviti i nadamo se da bi ovaj pridruženi prostor mogao prerasti u američki korner sa puno više mogućnosti i puno više opreme koje ćemo moći kupiti. Trenutno smo sada u dogovaranju jednog takvog ugovora, ali prvo se moramo naravno pokazati, tako da molimo evo Karlovčane da nam daju podršku kad organiziramo predavanja, da i posjete i naša događanja kako bismo bili vidljivi u javnosti i to naravno američko veleposlanstvo izrazito cijeni. A ono što je nama važno, a to je da ojačamo suradnju Karlovca i Kansas City-a koji je pobratim grada Karlovca. Znači, osim što lijepo surađujemo s našom sestrinskom knjižnicom u Kansasu, nadamo se evo još brojnim drugim suradnjama jer je zaista veliko iseljeništvo u području Kansasa. Voditelj američkog prostora Miroslav Katić istaknuo je na kraju da će raditi prije svega na promoviranju učenja engleskog jezika i obrazovanja u SAD-u, da će nuditi pristup relevantnim informacijama vezanim uz SAD, te pokušati rušiti predrasude i poticati na međusobno poštivanje i razumijevanje. Općina Draganić tradicionalno organizira Dane Draganića koji se ove godine održavaju 24. i 25. svibnja. U centru će se održati bogat popratni program koji uključuje predstavljanje tradicijske kuhinje Draganićkog kraja i glazbene nastupe. Dodatni naglasak ove godine stavlja se na zabavne sportske sadržaje. 25. u subotu program počinje već od 10 sati. I to počinje sa sportskim druženjima, odnosno tu će biti malo nogometni turnir, turnir u šahu, vinski maraton, maraton viseća kuglana, graničar za žene i bit će izložba paintball opreme, dakle novo otvorenog našeg paintball igrališta u Draganiću. Biće mogućnost i probanja tog oružja. To će biti i subotu i nedjelju. Što se tiče subote, rekla sam već, znači počinje u 10 sati, a od 16 sati može se uživati u kulinarskom šou koji priprema naš food uz naravno gosta kao i prošle godine, Tomislava Špičaka. Gradska knjižnica Ivan Goran Kovačić Karlovac u suradnji s Poliklinikom Suva Karlovac održala je 6. stručni skup Ostvarimo potencijale knjižnica s temom Ranom intervencijom do razvoja rane pismenosti. Kombinacijom teorije i primjera dobre prakse, izlagači iz Slovenije, Sjeverne Makedonije i Hrvatske su putem Zoom aplikacije istaknuli važnost poticanja rane pismenosti i potencijalnih teškoća u razvoju ako djeca nisu izložena čitanju i knjigama od najranije dobi. Više pogledajte u prilogu. Prije početka učenja čitanja i pisanja u školi, djeca rano stječu preduvjete bitne za ovladavanje čitanjem, kao što su fonološka svjesnost, imenovanje slova, koncept o tisku, pripovjedanje, riječnik i predvještine pisanja. Ako od najranije dobi nisu izložena knjigama i čitanju, djeci će kasnije obrazovanje, pa čak i životne mogućnosti, biti uvelike otežane, istaknuto je na stručnom skupu u gradskoj knjižnici. Ono što se zapravo nastoji svake godine obraditi neku drugu temu koja je bitna za razvoj ne samo djece, već zapravo možemo govoriti o svim životnim dobima. I ove godine smo se dakle fokusirali na ovu najmlađu populaciju. Dakle, usmjerili smo se na ranu intervenciju i kako kroz ranu intervenciju raditi na razvoju rane pismenosti. To je tema koja je jako bitna jer smo svjesni zapravo da tek ako krenemo na vrijeme možemo prevenirati niz poremećaja koji se mogu javiti i možemo zapravo adekvatnim poticanjem osigurati da djeca zapravo budu spremna za školu i sve ono što ih kasnije zapravo kroz obrazovanje čeka. Knežević je dodala kako interes za knjigu slabi zbog velikog utjecaja ekrana. Ako u ranom periodu djeca nisu dovoljno izložena knjigama i čitanju, vještine koje proizlaze iz toga razvijat će se sporije i mogući su određeni problemi. Ovaj trend koji imamo, a to je da nam nažalost velik broj djece prije polaska u školu zapravo nije spreman za školu, upravo zato što nemaju razvijene neke predvještine potrebne za usvajanje čitanja i pisanja, odnosno što neki elementi rane pismenosti nisu dovoljno razvijeni, kako bi zapravo taj trend smanjili. Našu djecu odgajaju generacije kojima se već manje čitalo, tako da je to već jedan nešto što već možemo pratiti, znači kroz duži niz godina, da zapravo radimo na tome da se vratimo onom korijenu koji je bitan za razvoj
ne samo rane pismenosti, nego i na kasnije obrazovanje, jer je rana pismenost usko povezana zapravo sa uspjehom koje će kasnije oni postizati u školi. Zajedničkim snagama knjižnica, škola, vrtića i roditelja moguće je ostvariti da što manje djece u konačnici ima potrebu za uslugama terapeuta, zaključila je Knežević. S njome se složila i ravnateljica knjižnice Kristina Čunović, koja je također bila jedna od izlagačica na skupu. Uvijek na kraju ističem, roditelji, ne zaboravite, vi ste model po kojem dijete uči, važno je i da vi čitate isto tako. Kada dijete preraste određenu slikovnicu, možete ju darovati vašim prijateljima, znači razmjenjujte slikovnice, kupujte i darujte na rođendanima drugoj djeci slikovnice. Znači, važno je u svakoj prilici poslati poruku koliko je važno čitanje za kasniji uspjeh u životu, za poslovni uspjeh, za bolje učenje i obrazovanje. Znači, toliko su velike dobrobiti za razvoj djeteta, a dovoljno je samo 15 minuta čitanja dnevno. Čunović je dodala kako se fonološka osjetljivost i predčitalačke vještine razvijaju do 3. godine života i da se roditelji često žale kako je djeci preteško sažeti tekst ili prepričati lektiru. Sve su to vještine koje se razvijaju u prvim godinama života, čega su u knjižnici itekako svjesni. A prošle godine otvorili smo inovativni centar za poticanje rane pismenosti. Upravo zato jer želimo i osnivačima i cijeloj lokalnoj zajednici poslati poruku koliko nam je važno odgojiti čitatelja. Po tome smo recimo prvi u Hrvatskoj po tom centru i primjerice sad na Europskoj konferenciji o pismenosti koja će se održati u Grčkoj. Mislim da smo jedini izlagači iz Hrvatske sa inovativnim primjerom prakse. Predstavit ćemo cijeloj Europi ovaj naš centar za poticanje rane pismenosti. Međunarodnom razmjenom mišljenja, ideja, stručnog znanja i primjera dobre prakse na stručnom skupu je nastavljen izazovan rad na razvitku pismenosti od najranije životne dobi. S obzirom da je to osjetljivo razdoblje razvoja kada je čitanje djeci najviše potrebno, roditelji i skrbnici mogu izdvojiti dio dana za čitanje djeci kako bi im se omogućio pravilan razvoj sa što manje teškoća u budućnosti. Za izniman doprinos jednoj od najvećih volonterskih ekoloških akcija Hrvatske na Grincajtu, najvažnijem festivalu održivosti u regiji, karlovački šumari su primili zahvalnice. Šumarska i drvoljeska škola u Karlovcu, Hrvatske šume podružnica Karlovac i šumarije Duga Resa i Slunj priznanja su dobili zbog održane čak 94 akcije sadnje u suorganizaciji sa Savezom izviđača Hrvatske i agencijom HART. U akcijama je sudjelovalo preko 8000 volontera, najviše učenika, koji su uz edukaciju o šumarstvu i klimatskim promjenama imali priliku dati konkretan doprinos sadnjom na predjelima pogođenim posljedicama klimatskih promjena. Hrvatski šumarski institut sa sjedištem u Jastrebarskom održao je 11. dane otvorenih vrata s temom Šumske tajne, otkrivanje čuda prirode. U zanimljiv cjelodnevni program prepun aktivnosti ugostili su više od 1000 djece predškolskog i školskog uzrasta. Pregršt mališana okupio se na danu otvorenih vrata Hrvatskog šumarskog instituta u Jastrebarskom. Vrtićanci i osnovnoškolci iz cijele Hrvatske sudjelovali su na nizu edukativnih radionica, predavanja i filmskih projekcija te učili o važnosti šuma. Već 11. godinu za redom, uz male prekide tokom pandemijskih godina, Hrvatski šumarski institut obilježava svoj dan otvorenih vrata, na kojemu po već neki put za redom imamo preko 1000 učenika koji u tijekom dana dođu i posjete naše radionice, upoznaju se s tim što mi radimo, nešto novo nauče i uživaju u ovakvom danu. Djelatnici instituta u suradnji s gostima poput pčelara ili djelatnika parkova prirode organizirali su čak 18 edukativnih radionica. Znači, radionica je niz, djeca uče od onih najmanjih kako će posaditi stablo, zatim uče nešto o tome kako gljive i stabla surađuju, uče o ljekovitom bilju, uče kako izmjeriti stabla u šumi, uče i nove tehnologije. Danas će moći vidjeti kako mi neke stvari snimamo u šumi putem drona, kako snimamo putem laserskog skenera i tako. U svakom slučaju mogu doći u naš laboratorij, pogledati kako se tamo mučka i kako se rade neke analize. Znači, sve ono što mi radimo, djeca imaju prilike na današnji dan vidjeti i sigurno puno toga naučiti.
U sklopu dana otvorenih vrata predstavljeni su i pobjednički radovi slikovnog i literarnog natječaja za osnovne škole. Isto tako objavljujemo i natječaj za likovne radove, za literarne radove, na što se javi jako puno djece. Evo, mi ćemo sad uskoro podijeliti nagrade najboljima. Tako da mislim da je ovo pun pogodak za svu djecu i mlade koji se žele, a naravno i za odrasle koji se žele upoznati sa šumarstvom, koji žele vidjeti što je to istraživanje u šumarstvu i kako znanost u šumarstvu danas u stvari funkcionira kod nas. Dan otvorenih vrata Hrvatskog šumarskog instituta svake godine okupi više od 1000 znatiželjne djece iz svih dijelova Hrvatske. A posebno im je drago kada ih posjete učenici šumarskih srednjih škola koji su samim time i potencijalni budući studenti šumarstva, a posjet institutu često ih dodatno motivira da se na to i odvaže. Završeno je peto izdanje Karlovačkog maratona priča u organizaciji Gradske knjižnice Ivan Goran Kovačić. Na natječaj je pristiglo ukupno 15 priča iz osnovnih škola iz cijele Karlovačke županije, a one tri najbolje prigodno su i nagrađene. Učenici 3. i 4. razreda osnovnih škola uz pomoć svojih mentora vrijedno su kreirali kratke priče pomoću Storyteller Cube kockica. Bačene kockice nasumično pokazuju različite simbole, primjerice cvijet ili mačku, a djeca bi na temelju istog osmišljavala svoje kreativne scenarije. Prvu nagradu osvojila je priča Izgubljeni dječak Emanuele, Lare, Mate, Nadije i Patricije iz 4. A razreda osnovne škole Banija. Radi se o izgubljenom dječaku koji se izgubio u krivom vlaku jer nije slušao učiteljicu i bio jako uzbuđen. I onda je našao zrno graha koje je poslije kada je palo na pod, više nije bilo sve. Bilo je neobično tada sve. I knjižnica i sve to ima. Kako ste pisale priču? Pa naravno grupno. Pisali smo malo, mi nismo se baš puno svađale, mislim, bile smo složne i raspravljale smo se kako bi mi htjele i tako smo stvorile priču. Sjajne vijesti stižu iz Športskog društva Slijepih 4 Rijeke Karlovac. Denis Velimirović u Karlovac je donio europsku broncu s prvenstva u kuglanju na 9 čunjeva za slijepe i slabovidne. Svoje dojmove otkrio je Andrijani Bačurin. Europsko prvenstvo u kuglanju na 9 čunjeva za slijepe i slabovidne održano je u Poljskoj u periodu od 11. do 18. svibnja. Denis Velimirović, član Športskog društva Slijepih 4 Rijeke Karlovac, vratio se s ogromnim uspjehom. Osvojio je broncu, a kao član muške reprezentacije srebro. Ba, evo, još uvijek iskreno ne mogu vjerovati da sam postigao i da sam napokon uspio osvojiti medalju, ali nemam stvarno nikakvih zamjerki. Ekipa je bila super, treneri, prateći ljudi, smještaj, znači kompletno sve, cijelo iskustvo u tih 10 dana i ta 3 vikenda kuglačkih priprema koja su prethodila bila samom prvenstvu su isto tako bila fantastična. U kvalifikacijskom nastupu koji se ujedno računao i u ekipnom dijelu natjecanja, Velimirović je srušio jako dobrih 542 čunja, te se s tim rezultatom plasirao u finale kao 8. od ukupno 15 natjecatelja. Posljednji dan prvenstva Velimirović je u iznimno jakoj konkurenciji srušio odličnih 612 čunjeva i ostvario svoj najveći uspjeh, broncu, te u kombinaciji 4. mjesto, a pojedinačno srebro izbjeglo mu je za svega 2 čunja. Ove godine je padalo, znači ne samo u mojoj B1 kategoriji bez ostatka vida, nego u sve tri kategorije je rušeno u nekoliko navrata europski rekordi i u mojoj kategoriji je B jedinica prvi nastup, znači to što je, kao vam reći, kvalifikacijski za samo finale, ali koji se isto tako računa i u ekipnom dijelu. On je isto tako prvi dan srušio europski rekord, tako da znači stvarno znači žestoka konkurencija. Hrvatska ženska i muška reprezentacija na europskom prvenstvu u kuglanju osvojile su ukupno 13 medalja, od čega 7 zlatnih, 4 srebrne te 2 brončane, čime su prvenstvo završile kao najuspješnija nacija. A Velimiroviću su ovo prve medalje s europskih prvenstava u kuglanju. To mi se još nije dogodilo, takvo iskustvo da sam, znači, bio totalno opušten. Znači, kao da sam na treningu.
To još nisam imao, znači u kvalifikacijskom, znači kad sam za ekipu, bile trema, ono, normalno ekipa, reprezentacija i navijanje i sve to, ono, strah da ne zeznem i sebe i reprezentaciju i sve, i, ali eto, uspio sam se nekako izboriti s time, ali evo, u finalu, ali ja ne znam šta bih rekao, bio sam totalno opušten i napravio svoj, znači, ne osobni rekord, ali definitivno rekord na europskom svom od 612. Denisu i njegovim suigračima sutra slijedi kup utakmica protiv zagrebačke ekipe, a za manje od mjesec dana slijedi državno pojedinačno prvenstvo u elektronskom pikadu. Djelomice na Jadranu i pretežno sunčano. Mjestimične kiše bit će uglavnom u drugom dijelu dana u unutrašnjosti, lokalno i u obliku pljuskova s grmljavinom, kojih ujutro može biti i na sjevernom Jadranu. Vjetar slab do umjeren jugozapadni, najniža jutarnja temperatura od 9 do 14, u gorju i niža, a na obali prema jugu i do 17 stupnjeva. Najviša dnevna od 21 do 26 stupnjeva. Vozit će se po mokrim i skliskim kolnicima mjestimice u unutrašnjosti. Zastoje i se očekuju na cestama gdje traju radovi te na gradskim prometnicama. Vozači se upozoravaju da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.